svima, dobrodošli u još jedno druženje uz Super Delente u sedmi krug. Pjesma koju ćeš napjevati je jedna krasna, stara pjesma Tebi majko misli lete. I molim vas, jedan veliki pljesak za našeg natjecatelja, Goranu Hrvijan, Dražen Simet iz Koprivnice. Pjesmu.
Pa pošto je ovo Ranč Viktorija, pa tu bi pasala vjerojatno pjesma Rangerska ili Viski. A Viski? A onda jedan Viski i Senka Puškarija, redi broj 3, pljesak molim! Iva Šinkač iz Bjelovara, tako vam piše, pjevat će na pjesmu Moj lipi anđele, od vas čekam jedan veliki pljesak.
Rovišća pjevat će vam pjesmu Potočić maleni pljesak, molim.